Dobro večer svima. Vjerujem da smo ušli u prisutnost, da možemo dalje nastaviti sa našim lekcijama. Večeras, kao što smo mogli čuti u slavljenju, naša tema je Božja riječ. Već smo na četvrtoj lekciji, ide to. Hvala Bogu, vidim da ste uglavnom svi na okupu, uz neke nedostatke, neko novi dođe, neko ne dođe, ali uglavnom okosnica razreda je tu, tako da nas 20 učenika, polaznika je redovita. Evo, večeras ćemo probati nešto, ali kažem opet nešto reći o Božjoj riječi. Jer o Božjoj riječi sve reći u 45 minuta, ja mislim da ni Bog ne može, iako je on svemogući. Jer stvarno je toliko toga što bi se moglo reći, trebalo reći, spomenuti. Ja ću probati večeras izvući samo one stvarno najosnovnije istine, najosnovnije stvari, najosnovnije, pa možda na neki način alate, najosnovnije alate koji su nam neophodni za život sa Bogom i bez kojih jednostavno ne možemo hodati naprijed. Znači, vezano je uglavnom uz Božju riječ, šta je ona, kako dolazi, na koji način je objavljena, koji je objavio, preko koga je objavljena, šta donosi u naš život, šta ona stvara u nama, koji su rezultati toga što čitamo, što se ispunjavamo Božju. Probat ćemo uglavnom dati nekoliko odgovora i nekoliko činjenica koje dobivamo kada uranjamo, kada proučavamo, kada se držimo za Bibliju, za Božju riječ. Sad sam sam rekao, znači Biblija, i sami znamo već koliko smo u crkvi, u zajednici. Božju riječ nazivamo, Bibliju nazivamo još i Božja riječ, nazivamo je Sveto pismo, nazivamo je knjiga zakona, ima raznih naziva kako Božju riječ i Bibliju nazivamo i sve ćemo to večeras na neki način spomenuti. Kažem opet, ne možemo obraditi sva područja, sve tematike vezano za Bibliju, ali ja ću večeras probati dati barem one najosnovnije. Idemo redom. Znači, Božju riječ još nazivamo Biblija ili Sveto pismo. Biblija je svezak knjiga, a dobila je naziv po feničkoj luci Biblos. U stvari, kaže se He Biblos, to jest te knjižice. Znači, to je svezak od više knjiga, sve zajedno ih je unutra 66 knjiga. Ja ću večeras dati dosta statistike, dosta podataka, dosta informacije, tako da ako sam prebrz, vi slobodno recite sporije, ponovi, nije problem. Možda ćemo malo otići vremenski duže od nekakvih ustaljenih 45 minuta, ali gledat ćemo iznesti barem one najosnovnije činjenice koje trebamo svi znati. Znači, Biblija je svezak knjižica od 66 pojedinačnih knjiga. Ona je pisana u više od 1500 godina, sve do kraja prvog stoljeća, u razmaku 1500 godina. Znači, do kraja prvog stoljeća imamo zapise koji su na kraju završili svi u tom svezku knjiga u Bibliji. Postoji, znači, logos i rema, ali mi ćemo se večeras i uglavnom zadržati na logosu. Rema je otkrivena Božja riječ tebi osobno. Kad ti Bog nešto otkrije kroz Božju riječ, to je rema osobno tebi. Ali mi večeras nećemo se zadržavati na tom drugom dijelu, na toj remi, nego više na logosu, a logos je u stvari skup Božje riječi, sva pisana Božja riječ na jednom mjestu. Znači, Biblija je svezak od 66 knjiga i ona je podijeljena na Stari i na Novi Zavjet. Stari Zavjet je pisan na hebrejskom i na aramejskom i sadrži 39 knjiga. U Starom Zavjetu ima 23.214 stihova, vjerovali ili ne. U Stari Zavjet ubrajamo, znači, petoknjižje ili pet Mojsijevih knjiga. To su Postanak, Izlazak, Levitski zakonik, Brojevi i Ponovljeni zakon. Ako zapisujete, ja ću opet kažem malo sporije. Ako i ne znate, možete ih sve prepisati iz Biblije, redom i zapisati svi imena knjiga. Ali dijele se, znači, Stari Zavjet se dijeli na petoknjižje, na povijesne knjige, na pjesničke knjige i na proročke knjige. Znači, imate pjesničke, povijesne knjige su vam, znači, Jošua, Suci, Ruta, prva i druga Samuelova, prva i druga Kraljevima, prva i druga Ljetopisi, Ezra, Nehemija, Estera i Job. Dok su pjesničke knjige, da vidim da neki zapisuju, neki ne,
da vam ne idem prebrzo, jer bih volio stvarno dosta toga danas reći, da ne izgubimo puno vremena na tom nabrajanju. Vjerujem da ipak te neke stvari bi trebali znati. Pjesničke knjige su psalmi, mudre izrake, propovjednik i pjesma nad pjesmama. I tu su još proročke knjige u Starom Zavjetu, znači Izaija, Jeremija, Tužaljke, Ezekiel, Daniel, Hošea, Joel, Amos, Obadija, Jona, Mihe, Nahum, Habakuk, Stefanija, Hagaj, Zaharija i Malahija. Nisam na pamet nego sam čitao, ali uspio sam to nekako ono odraditi kao da ispada, znam na pamet. Idemo na Novi Zavjet. Novi Zavjet je pisan na grčkom jeziku i sadrži 27 knjiga. U Novom Zavjetu imamo 7959 stihova. Ja vam sad neću nabaviti sve knjige iz Novog Zavjeta, ide od Mateja, završava na Otkrivenju. I naravno znate da su sve knjige podijeljene po poglavljima, po stihovima i vjerujem da već taj dio ste već savladali. Znate kad kaže peta glava, osmi stih, znate na šta se odnosi. Idemo dalje, znači Biblija se opisuje, rekao sam prije, kao pismo. To možete vidjeti u Markovom evanđelju, da sada ne čitamo. Znači Marko 12.10, Luka 4.21. U svim tim stihovima spominje Božju riječ i kaže pisano je u pismu. Znači kad čitate vidjet ćete, znači, da se Biblija naziva još i pismom. Djela 1.16, Rimljani 4.3. Onda se opisuje isto tako kao riječ Božja, kao što smo i naslovili ovu današnju temu. To vam piše u Hebreji 4.12. Tamo počinje sa stihovima, uistinu je živa i djelotvorna riječ Božja. Znači kad govori o Bibliji. Zatim u 1. Solunjanima 2.13 isto tako govori da je Božja riječ u stvari Biblija i tako je oslovljava Pavle kad govori u Solunjanima. Postoje različiti prijevodi i verzije učinjene iz istih tih originalnih tekstova i njihove su razlike uglavnom svode na literarni oblik. Znači imate puno tih prijevoda i sami znate danas su dostupni preko interneta, masu prijevoda Biblije. Nekad to nije bilo, nekad su imao jednu Bibliju i to u nekim zemljama kao što je Rumunjska. Bio si sretan ako si uopće došao do Biblije, jer bi uglavnom ljudi gubili glave. Ili u Kini su rezali ljudima ruke i jezike. A mi danas imamo prijevoda, samo da ideš na internet i skidaš, hoćeš ovu, hoćeš onu. Ako znaš dobro engleski, tim bolje, onda ti je još više dostupno. Tako da stvarno danas smo u velikoj prednosti u odnosu na neka vremena i na neke zemlje. Čak i danas u nekim zemljama su teško dostupne Biblije i teško je doći do njih. Idemo dalje, znači kako je nastala Biblija? Uglavnom, ono što znamo i što je pisano i vidimo iz nekih stihova koje ćemo večeras dati, Božja riječ je pisana na način da su Božji ljudi tadašnjeg vremena koji su zapisivali Božju riječ bili nadahnuti ne od sebe, ne iz nekih svojih sanjaranja, iz nekakvih viđenja, ne iz nekakvih čudnih snova u pustinji, nego uglavnom svi oni su bili nadahnuti Božjim duhom, Duhom Svetim i potaknuti od Boga su zapisivali ono što im je Bog govorio. Znači oni su bili inspirirani. Znači idemo prvi stih koji ćemo pročitati večeras. Druga Petrova. Čisto da vidite taj primjer da ništa što je zapisano nije zapisano na osnovu nekakvog osobnog nahođenja, osobnog uvjerenja, osjećaje, pa ja tako mislim, pa ću to napisati, meni je to Bog rekao. Nego doista duboko iskustvo sa Bogom, nadahnutost od Duha Svetoga, ljudi su zapisivali te istine. Znači u 2. Petrovoj, 1. glava, 21. stih, kaže ovako. Prije svega ovo znajte, nijedno proročanstvo sadržano u pismu, to jest u Bibliji, nije stvar samovoljnog tumačenja. Jer nikad neko proročanstvo nije došlo od ljudskog htjenja, nego su ljudi govorili od Boga potaknuti od Duha Svetog. Znači tu nam već Petar daje do znanja, imamo još neke dokaze i potvrde u stihovima, ali ovaj je stih, ajmo reći, po tom pitanju najbolji za ga pročitati. Znači uglavnom su ljudi bili, nisu bili samovoljno vođeni, već su bili potaknuti od Duha Svetoga kad su govorili i zapisivali Božju riječ. Stih 2. Petrova 1.21. Isto tako u 2. Timoteju, znači 2. Timotej, 2. Timotej, ja sam navikao da mi je sve zapisano i sad sam malo došao nepripremljen jer je puno stihova i onda sve kada ipak ću danas malo okretati po Bibliji. 2. Timoteju, 3. glava, 16. stih.
i njega ćemo isto tako pročitati. Kaže ovako, svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno je za pouku, za karanje, za popravljanje i odgajanje u pravednosti, da čovjek Boži bude savršen, opremljen za svako djelo ljubavi. Znači, onaj početak je najvažniji. Svako je pismo od Boga nadahnuto. Znači, nema nekakvih samovoljnih tumačenja ili uvjerenja od čovjeka, već jednostavno su bili nadahnuti od Boga. Normalno, sad će neko tu postaviti pitanje kako mi možemo biti danas sigurni da su ti ljudi stvarno bili nadahnuti od Boga. A to pitanje možemo možda pustiti za kraj kad budemo ušli u nekakvu raspravu između nas, kad budemo razgovarali o ovoj tematici, pa možemo možda dati odgovor na to pitanje. Znači, uglavnom su ljudi bili potaknuti, nošeni i vođeni Duhom Božjim. To što znači da je Duh Božji ih vodi, u stvari to je dah Božji koji ih vodi. Dah ili duh, postoji hebrejska riječ ruah, znači dah od Boga koji je dahnut u Božje srce, u ljudsko srce, da je čovjek bio vođen tim duhom od Boga. I jednostavno su ljudi nadahnuti od Boga davali dalje nama koji smo danas čitamo tu istu istinu, jer je to Bog stavio njih. Znači, ljudi nisu bili automatski pisaći strojevi, ljudi nisu zapisivali, ne znam, Bog im govori ili zapisuje, nego jednostavno su bili nadahnuti. Nekad su možda kroz neke iskustva, nekad ih je jednostavno Bog u snovima govorio, ovisno je o atmosferi ili okolnostima u kojima su ti ljudi nalazili, ali uglavnom Bog ih je nadahnjivao na razne načine. Idemo dalje. Kakva je Božja riječ? Znači, kad nas neko pita ili kad s nekim razgovaramo i kada objašnjavamo nekome, kad nas neko pita šta je ta Božja riječ, kakva je ta Božja riječ, kako ti možeš biti sigurno da je to Božja riječ. Ono što znamo sigurno je to da je ona vječna. Božja riječ je vječna. I to nam kaže i u psalmu 119.89. Samo ćemo taj psalam počitati, a ja ću vam dati još neke stihove koji vam to potvrđuju. Znači, 119.89. Dovijeka, o Jahve, riječ tvoja ostaje stalna poput nebesa. Znači, Božja riječ ostaje dovijeka, stalna je poput nebesa. Ima jedan stih u Mateju, kaže, nebo i zemlja će proći, ali tvoje riječi ostaju. Znači, to nam je, nama koji vjerujemo, dokaz da je Božja riječ stalna i vječna. Ona je isto tako autoritativna. Znači, zapišite si vječna, po dva autoritativna. Daćemo vam jedan stih, možemo uzeti iz Mateja, 4. glava. Čisto da si zapisujete za svaku tu istinu, da imate jedan stih, da se podsjetite, da se ohrabite kad se nađete u nekim situacijama. A bit će još kasnije puno primjera šta sve je Božja riječ proizvodi u nama i kakvi su učinci Božje riječi. Znači, Božja riječ je autoritativna, Matej 4. glava, 1. stih. Matej 4. 1. stih. Od 1 do 10. Dobro, to vam neću, to je dugačak pasus. To je ovaj događaj kada je Sotona napastovao Isusa. I onda je Isus odgovarao o autoritetu Božje riječi. Pisano je tako i tako, pisano je to i to. Kad mu je đavo govorio, skoči, baci se, pretvori kamenje u kruh, on je rekao, ne kušaj Boga svoga. Da, razumijete, znači, da vam ne čitam cijeli stih, samo ću vam spomenuti taj događaj, pa se vi kući možete pročitati. Uglavnom, tu opisuje da je Božja riječ autoritativna u Mateju 4 od 1 do 10. Zatim je skladna, dovršena i dostatna. Možemo uzeti iz Ivana 16.13. Primjer Ivan 16.13 gdje nam govori da je Božja riječ skladna, dovršena i dostatna. 16.13. A kada dođe On, Duh istine, uvešće vas u svu istinu. Znači, Bog nas uvodi u svu istinu po svome duhu. I On će nas uvesti u kompletnu istinu, u svu istinu. Znači, da nam je Božja riječ dostatna. Idemo dalje. Božju riječ je ukupno pisalo otprilike oko 45 autora. Znači, Bibliju nije napisao jedan čovjek kao u nekakvim vjerovanjima religija danas poznatih u svijetu, gdje se vjeruje da je jedan prorok dao svu objavu, već je 45 različitih autora pridonijelo da Božja riječ bude živa, djelotvorna, skladna, dostatna i potpuna istina. To je nevjerojatno, ali tako? Jedan čovjek može ti dati nekakve informacije i dati dosta tih informacija, ali 45 ljudi
da budu potaknuti od duha, a na kraju vidimo, i vidit ćemo još kroz neke primjere, da se zaista Božja riječ stapa, da nije slučajno povezano da 45 različitih ljudi u razmaku od 1500 godina povežu svu tu istinu u jednu cjelinu. To je stvarno nevjerojatno. Može neko reći, pa slučajno se pogodilo. A to je nemoguće. Da se slučajno pogodi da 45 ljudi u 1500, da li može uopće razumjeti šta je to 1500 godina? Razmak od do interval. I 45 ljudi zapisuje, potaknuti od Boga, i sve se preklapa, poklapa, i na kraju ćete vidjeti u biti kako to sve skupa u stvari završava i šta je u stvari Božja riječ. Znači, različiti autori su pridonijeli njezinom izradi, to jest njezinom sastavljanju, da danas imamo ovakvu kakvu imamo u cjelovitosti. I tu su bili ne samo, neko bi rekao čita Bibliju, da je to stvarno pisao neko ono doktor nauka, nema šanse, to je običan čovjek piše. A mi vidimo po zapisu ljudi koji su pisali Božju riječ, da su to bili različiti ljudi sa različitim osobinama, karakterima, zanimanjima, zvanjima, iskustvima. Mislim, nevjerojatno, evo, ja ću nabrojati nekoliko. Znači, Mojsije, muca, pastir, on je napisao i on iza sebe ima petoknjižje. Idemo dalje. Recimo, jedan od onih koji su zapisali bio Joshua, talentirani vojskovođa. Daniel je bio ministar predsjednika mnogih uzastopnih vlada. On je, vam reći, već bio jedan uzvanik. Nehemija je bio na kraljevski pehanik. David je bio kralj Izraela. Amos pastir, Petar ribar. Matej ubirač poreza. Luka liječnik. Pavle proizvođač sedla. Znači, vi kad spojite sve te ljude, ono, ne biste ih nikad spojili, proizvođač sedla tamo s nekim čovjekom na kraljevskom dvoru, jednostavno ne možeš ih povezati s ničim. To samo Bog može. Takve ljude upotrijebiti. Meni se to upravo sviđa kod Boga, što je on u stanju upotrijebiti različite karaktere, osobnosti, zvanja, ljudska iskustva, događaje, da bi sve to spojio u jednom velikom, ja bih rekao, kao u nekom džuveću, ono, i na kraju izađe fantastična stvar, izađe Božja riječ, koju ćete kasnije vidjeti koliko je tiskana, koliko je prevedena i koliko je ona najprodavanija knjiga od uvijek. Znači, još uvijek ništa nije, nijedan bestseller, niko nije ju prešišao u smislu prodavanosti. A pisali su je, znači, ljudi razno raznih kalibara. Što nama daje danas ohrabrenje, sad ja malo prelazim u neko propovjedanje, ali čisto da malo pravimo jednu opasku ovdje. Znači, ovo nama daje stvarno ohrabrenje da svatko od nas ima svoje mjesto. U Božjem kraljevstvu. Svaki ud je bitan. Sedlar, stolar, molar, pitar, lipar, ne znam ja, ono pjesma od čorbe. Znači, svatko od nas je bitan i svakog od nas Bog želi upotrebljavati. Jer ovo nam je potvrda. Doktor, kraljevnik, kralj, pastir, ribar i ubirač poreza. Sad neka, ali nema mog zanimanja, neko će reći. Nijedan koji je bio, ne znam, Škovacin, nije pisao Božju riječ. Razumijete? Tako da stvarno ja vjerujem da nas Bog može kroz ovo i da nas želi kroz ovo ohrabiti. Zatim, okolnosti u kojima je Božja riječ pisana. Stvarno čudnovate okolnosti. Mojsije je pisao u pustinji. Jeremija i Pavle su pisali u zatvoru. Daniel, za razliku od njih, u raskošnoj palači. Luka za vrijeme svog putovanja. Ivan za vrijeme svog izgnanstva. Otkrivenje u zatvoru. Znači, mnogi od njih su pisali u raznim okolnostima. Zatim su isto tako pisali u raznim stanjima svoje duše. Neki su stvarno bili ono u teškim stanjima pa su pisali Božju riječ. David piše psalme, ono, duša mu se raspada, jeca, on ju piše psalme. U strahu, u nemiru, u tjeskobi, u sumnji, u raznim nevoljama. Znači, Božja riječ je pisana i prošla kroz sito i rešeto, kroz uspone i padove, kroz teške nevolje. Jednostavno su ljudi iskustveno proživjeli Božju riječ i zapisivali. To je ona ljepota Božje riječi. Nije pisana na nekakvom oblaku, nekakav anđeo ju piše, a da ništa nije iskusio, nego su to pisali ljudi koji su životno prošli štošta, sve. David od smrti sina do smrti, ne znam, drugog, do brata, do ubojstva. Ma mislim, nevjerojatne situacije. Znači, mnogi ljudi su prošli sve i svašta dok su zapisivali ta iskustva i dok ih je Bog nadahnjivao. I danas mi možemo reći da je ona živa i djelotvorna. I čak sam, mogu reći čak i da nije Božja riječ, opet je živa i djelotvorna i vidiš da stvarno ima smisla, ima snagu, ima silu. Može se kroz nju ohrabriti. I vidimo i kasnije ćemo vidjeti kroz neke primjere gdje nas Bog kroz svoju riječ diže, ohrabruje, ozdravlja, potiče. Jednostavno, Božja riječ je živa. Idemo dalje.
Zašto imamo pouzdanje u Bibliju? Znači, zašto mi možemo danas kao Božja djeca, i tako se zovemo i vjerujemo da Božja djeca jesmo, zašto se mi uopće pouzdajemo u Bibliju? Zbog čega je nama Biblija standard? Možemo i kasnije kad budemo razgovarali malo ta pitanja otvoriti. Zašto danas sa punom sigurnošću mogu reći ja se pouzdajem u Bibliju, ona je za mene autoritet? Neko će reći, i meni su mnogi rekli, pa gle, tebi je možda Biblija, meni je Kuran, onome je neka Baba Vagita, kako se zove, nekom trećem je nekakve Arthur Clarke misterije, šta ti ja znam, svašta ljudi čitaju. I njemu je to super. I on će reći, gle, meni je ovo super, tebi je to, ti se držiš. To vjerujem da ste puno puta došli u takve situacije gdje vam ljudi kažu, gle, ti si to držiš, tebi je to super, mene to ne zanima. Ali ti mu govoriš, ne, ali znaš, Biblija je jedina prava, to je točno, onda mu namećeš i jednostavno se nađemo u situaciji da ne znamo na koji način možemo ljude uvjeriti, iako nas Bog neki puta i često nam kaže, nemoj, pusti, ostavi. Ne možeš ti ljude uvjeravati, niti ih natjeravati da mene slijede. Tko god hoće, neka me slijedi. Ne možemo i mi nametnuti. Ali jednostavno, te silne želje u nama da ljudima kažemo, ej, uhvati se za Boga, uhvati se za njegovu riječ, jednostavno naiđemo na otpor. Zašto mi danas imamo to pouzdanje? Zato što sam Bog za sebe kaže, znači, ja ću sad citirati neke stihove onako koje mi dođu. Izaija nam puno mjesta šta kaže Bog za sebe. Ja sam, evo ja vam sad govorim iz mog iskustva, ovo je sad više jedno moje iskustvo koje sam ja doživio dok sam čitao Božju riječ. Zašto je za mene Božja riječ ima potpuno pouzdanje, ja se mogu na nju pouzdati? Jer sam Bog za sebe kaže, ja sam jedini. Izaija 41 u tim stihovima tu opisuje, uglavnom od 40 do 44. Nema Boga osim mene. Sve je ostalo ništavilo. Svi oni koji štuju razne kipove, oni će otići u ruglu. Ja sam jedini. Meni se okreni. Ej, ja sam taj. Znači, on za sebe govori da je on taj i on nama na taj način, meni osobno stvara pouzdanje i vjeru da mu vjerujem. Znači, ja mogu reći, ili je ovaj Bog neki, što smo prošli put spomenuli, egoista, ima nekakav svoj ego trip i ufuran da je on jedini. Pazite, vi u Indiji imate ne znam koliko tisuća bogova. U nekim religijama imaš više mnogo božstva, u nekima imaš razno načine, tehnike kako se dostiže nešto. Ali Bog za sebe kaže, ja sam jedini put, istina i život. I nema drugih bogova osim mene. I to je amen. Ili ćeš to vjerovat, ili ćeš hodati u nekoj sumnji, skepsi. Ja sam rekao, gledaj, ili je luđak, ili je egoista, ili je zaista to istina. I ja sam se odlučio za ovo treće. I vjerujem i svi vi koji ste ovdje. I oni koji gledaju, koji slušaju. On za sebe kaže, ovako govori vječni. Ovako kaže Bog. Ovako govori onaj koji jeste. Ja jesam. On sebe, između ostalih imena, za sebe kaže, ja sam onaj koji jesam. Ja postojim, ja jesam, ja sam od uvijek, ja sam prvi, alfa i omega, ja sam posljednji. Nema Boga osim mene. I to u meni, i vjerujem u mnogima koji slušaju, čitaju Božju riječ, stvara pouzdanje. Druga stvar, zašto imamo pouzdanje u Bibliju, je zato što sadrži mnogo proročanstava od kojih su se većina ispunila. 40-ak pisaca Biblije su živjeli u razmaku od više od 15 vijekova u vrlo različitim okolnostima i međusobno su se uskladili u svojim opisima. To je ono što sam prije spomenuo, to je nevjerojatno. Toliko ljudi je pisalo Bibliju i njihovi opisi i njihova proročanstva su se međusobno isprepletala i mnoga su se već ostvarila. Recimo, jedan primjer jako dobar, meni je uvijek taj primjer najjači. Izaija 53. Ja bih vam volio, stvarno bih vas zamolio kao jedan domaći zadatak da si pročitati, ja znam da ste većina vas i pročitali tu cijelu glavu, ali sjedite si doma na miru i pročitajte taj cijeli pasus. Izaija 53. Ni manje ni više, 500 godina prije Isusovog rođenja, Izaija zapisuje od Boga nadahnute stihove i opisuje život Isusov, njegov dolazak, njegovu patnju, njegovo ubojstvo, cijenu zbog koje je ubijen, razlog zbog kojeg je ubijen, šta je on s time napravio. Znači, kompletno opisuje, ne trebaš biti niti nekakav teolog, niti nekakav diplomirani stručnjak, niti nekakav majstor za 100 prevoda jezika. Ne trebaš biti čak možda niti dovoljno pismen, možda možeš i mucati, slovkat, ali ćeš shvatiti šta opisuje u Izaiji 53. Znači, kada znaš povijesno, što je govorio Havel,
Povijest je jako ključna i jako bitna. Kada znaš povijesno da je taj čovjek 500 godina prije Krista živio, pisao, proricao, Bog mu je govorio, i ako je sve promašio što je napisao, ako je sve to bilo, ne znam, za nekoga mat, to su samo priče iz prošlosti, šta sa Izajom 53? Šta s tim opisom u kojem on, jedino što ne piše, Isus Krist. Ali sve ono što opisuje u tim stihovima, ti ne možeš se oteti dojmu da on opisuje život i put i život kakav je živio i sama smrt i uskrsnuće Isusa Krista. I onda kada mi neko kaže, aj ti meni dokaže da je Božja riječ živa riječ, pa ću ja vjerovat. Pa evo, počitaj si Izaju 53, idi na internet, sjedni si lijepo doma, skuhaj si kavu, prostudiraj malo šta je to Izaja 53, kad je to pisano, pa sam dođe do zaključka da nije zaista ta Biblija točna i Božja riječ, pa da možda stvarno ja si dam priliku. Umjesto da mi stoji na policama, živa, djelotvorna Božja riječ koja stoji na polici i skuplja prašinu. Uz Kuran stoji normalno i Baba Vagito, nakon onda složiš sve te knjige, imam duhovnik, ja sam duhovan čovjek. Imam sve moguće beletristike, romane i gluposti gore i još i to, pa ajde kao. I još cijelu seriju Arthur Clarke i šta ti ja znam. I tako se ljudi uglavnom slažu. I većina ljudi koji se obrate na kraju shvate gledam imam Bibliju, ide malo čitati, na kraju i Bog dotakne. Jer dosta ljudi ima Bibliju, ali ju ne koristi. Ne koristi njezino sredstvo koje ona je, kasnije ćemo spomenuti šta je ona sve za nas. Znači, ovo je, ajmo reći kao jedan domaći zadatak Izaja 53, da se ohrabite ako ste u nekim trenucima u sumnji ili jednostavno da imate jedan dobar adut za svjedočenje. Idemo dalje. Zašto da čitamo Bibliju svakodnevno? Često ste to čuli, često čujete kada u crkvi nam govorimo ili mi ili bilo ko, ili čujete kroz propovijed, jednostavno svaki dan, svaki dan, svaki dan. Pa zašto da idem svaki dan u crkvu, pa zašto svaki dan? A gle, kao što uzimamo hranu za tijelo svaki dan, mi zaista vjerujemo duboko, ne zato što mi to vjerujemo jer smo mi tako odredili u našem vjerovanju crkvenom, nego je to Božja riječ koja sama nam kaže svaki dan nova mana, svaki dan njegova riječ. Ne živi čovjek samo od kruha, već od svake riječi koja izlazi iz usta Božjih. Ponovljeni zakon, ako se ne varam, 8.3, Matejevo evanđelje, pustinja, 4. glava. O čemu tu govori? Govori upravo o tome, ne živi čovjek samo od kruha. Čovjek kao čovjek, ja vjerujem da to znate, ako ne znate, to ćemo vam reći ovako, by the way, što kažu. Čovjek je tripartitno biće, duh, duša i tijelo. I ne živi čovjek samo od kruha. A ako je čovjek tripartitno biće, ako ti jedeš samo hranu, šta je sa duhom i sa dušom? Ti ćeš samo nahraniti tijelo. Dešava će se šta? Da, duh pomalo gasne, umire, jednostavno zamre u čovjeku. U svakom čovjeku je duh Boži, ali da li ga mi hranimo? Ako ga ne hranimo, onog koga ne hranimo, taj umire. Vrlo jednostavan princip. Kao u tijelu, tako i u duhu. Ako ne hranimo duh, danas ću malo, sutra ću još manje, pa neću par dana i onda nađemo se u nekim situacijama, stanjima, osjećajima, ne osjećam ništa, ne vidim ništa. Kad čovjeka pitaš kad si zadnji puta čitao, ma nisam otvorio 3 mjeseca Bibliju, ma pusti me, ne mogu ovo, ono, ne stignem. I onda jednostavno rezultati su kakvi jesu. Ajmo nešto počitati iz Božje riječi, da ja tu puno ne parafraziram, nego da počitamo jedan stih iz Jošue. Jošua 1.8. Ovako, znači Jošua 1.8. Kaže ovako, neka knjiga zakona, rekli smo prije, Sveto pismo, Božja riječ, ovdje se spominje knjiga zakona, misli se na Bibliju. Neka knjiga zakona bude na ustima tvojim, razmišljaj o njoj danju i noću, kako bi vjerno držao sve što je o njoj napisano. Samo ćeš tada biti sretan i uspjećeš u pothvatima svim. Znači, razmišljaj o njoj, drži je na ustima, danju i noću i samo tada. Znači, samo tada, nekad se obogatiš, nekad ovo, nekad ono, nekad se oženiš, nekad pobjediš, nekad ne znam šta, nekad dobiješ dijete. Znate kako mi kažemo, kad budem, onda ću biti sretan. Kad dobijem, ne, na poslu znaju reći, joj, ako dobijem K15, to će me spasiti. Ja kad to čujem, meni je to ono, legendarno. To će me spasiti, K15. Nisam nikad čuo da K15 spašava. Moramo malo se našali da ne bude sve. A to je meni legendarno, to uvijek se toga sjećam, to će me spasiti.
Razumete, nego jedino što nas čini sretnima, zadovoljnima, ispunjenima, mirnima, punima vjere, samopouzdanja, šta god, je kad nam je Božja riječ na ustima, kada razmišljamo o njoj danju i noću. Ja znam da još nismo postigli taj nivo danju i noću. A dajmo barem danju, dajmo barem i jutrom. Dajmo barem, ne znam, večer. Jedan dio dana odvojimo si za Boga. To je ta žrtva koju Bog od nas traži. A kamo li da razmišljamo danju i noću? Ba di bi on bi bili? Koji Jošua? Koji Kaleb? Razumijete? Koliko mi danas imamo više toga, a kako malo koristimo. Koliko više potencijala i mogućnosti. Kaže, vi ćete činiti još i veća djela nego što sam ih ja činio. Ne činimo ih jer nismo poslušni niti u onom najosnovnijem. Ali dobro, da ne idemo sada u kritiku samih sebe, idemo dalje. Znači, Jošua 1.8. Zašto čitati svaki dan? Znači, da bi nam život poprimio zaista puni smisao, puno zadovoljstvo, da bismo imali plodove, da bismo živjeli puni samopouzdanja, ne u sebe, nego u Boga, jer je On u nama. Jer kada se mi ispunjavamo Božjom riječju, Božja riječ, kaže u Rimljanima 12, obnavlja naš um. Obnavljate se čitanjem Božje riječi, obnavljate svoj um. Znači, Pavle nam tu daje taj stimulans, taj poticaj. Budemo li ostali na stavovima koje smo do sada imali ili koje smo donijeli k Bogu ili koje smo donijeli u crkvu ili koje smo donijeli sa sobom, mi uglavnom imamo neka svoja uvjerenja, onda će nam životi biti kakvi će biti. Ali ako si dozvolimo da nas svakodnevno Božja riječ obnavlja, ti ćeš odjedan ulaziti u nekakva stanja u kojima si jučer isto tako bio, ali ćeš vući drugačije poteze, imat ćeš drugačije zaključke, imat ćeš drugačija uvjerenja, imat ćeš drugačije reakcije. O čemu govorim? Do jučer si recimo razmišljao u nekoj situaciji, ako mene neko povrijedi, ja ću mu vratiti. I imao si nekako uvjerenje, pa to je ok, to je normalno, to je tako, gle, tako su me odgajali. Roditelji, sin, ako te neko istuče, vrati mu, nemoj dozvoliti da te niko sramoti, nemoj. Nekad nas odgajaju, ja ne kažem da je to sad kritika ni roditeljima, ni vlasti, ni školi, ni televiziji, ali jednostavno nas odgajaju razno razni ljudi sa raznim uvjerenjima. I mi poprimimo ta uvjerenja kao svoja. I onda kad dođemo k Bogu, mislimo da ono što mi razmišljamo, što mi osjećamo, što mi mislimo u nekim situacijama, da je to ok, da je to dobro. I onda kad ti čitaš Božju riječ, šta se dešava? Čitaš, naiđeš na Josipa. Braća su ga izdala, a on ih je još spasio, nahranio i blagoslovio. Umjesto, čovječe, kako je lud taj Josip, šta ih nije kaznio, sad kad imao šansu, sad ih je mogao uništiti. Oni su ga izdali, prodali u roblje, najmlađeg brata. Znači, naše razmišljanje je osveti se. Ili u najmanju ruku, nemoj s njima više ima posla. Neću se osvetiti, ali gledaj, on je za mene mrtav. Znači, ja nemam prema njima ništa. Znate, ono naše hrvatsko poznato. Ne mrzim, oprostim, ali neću zaboraviti. Znate ono. To su ti neki standardi koje ne znam od kud smo to izvukli. A mi to imamo u našem narodu itekako ukorijenjeno. Po pitanju rata i po pitanju ne znam čega. Ja sam možda oprostio, ali nikad mu neću zaboraviti. Nikad! Pa mislim ono. I takvi su mi stavove nekad donesemo i u crkvu. I onda kad nas neko povrijedi, izbjegavamo jedan drugoga, zaobilazimo se, gledamo se kako se gledamo, onda kao vidi se po pogledu da se nismo oprostili, ali ne, ja te gledam očima ljubavi, ono, a jedete pogledom. Tako da te neke standarde, nažalost, smo uvukli i u crkvu. I Bog želi da to presvučemo. Čitajući, ti nećeš to presvući, jer sam ti ja sam to rekao. Ne, neko kad te Bog presvjedoči, sjetite se one prve riječi koje sam rekao prije, rema, kad ti Bog otkrije osobno, u ovoj situaciji, u ovom odnosu, u ovoj reakciji nisam s tobom. Nemoj tako. Mene to boli. Prekini. Pokaj se. Okreni se od toga. Pogledaj šta moja reći. Onda ti Bog da neki primjer. Josip, Pavle, ovaj, onaj. Pa onda malo čitaš o njemu. Čovječe, gledaj kako je on reagirao. E tako ja želim da ti reagiraš. Upravo tako. I onda se tu počinje mijenjati tvoj stav. Kad cijeli svijet kaže trebaš ga tužit, ti mu oprostiš. Mi kad smo imali tešku prometnu, ovi su me svi huškali, tuži ga, uništi ga, sve svale na njega, uzmi mu lovu, uzmi mu sve, a čovjek nema ništa. Šta da mu uzmem? Ja odlučim oprostiti, ali ja sam to odlučio ne zato što sam morao, što mi je neko rekao, jer sam ja to već znao, čitajući Božju riječ, da je opraštanje Božji princip.
da je opraštanje ono što Bog hoće od nas i da je tako, na takav način Bog nas oblikuje i želi da tako i djelujemo. Znači da usvajamo biblijske principe. Ali, idemo opet na Božju riječ. Ako se mi ne ispunjavamo svakodnevno, pogodite kakve će vaše reakcije, ponašanje, stavovi i zaključci biti. Kao i prije. Ti znaš neke tamo istine o Bibliji, ali ih ne primjenjuješ jer nisi nikad u njih uronio do kraja. Nisi dozvolio da te istine postanu dio tebe. I onda jednostavno ti hodaš, živiš, znam da, Josip je bio, ali dobro, on je Josip, ja sam Mile, znaš. No, nisam ja kralj David, nisam ja Isus, znaš ono, neka, Isus ima prosto, ja neću. O tome se radi što mi znamo, ali ne usvojimo. Evo sad i meni na neki način otkrivim, dok vama govorim, meni to neko Bog sad otkriva, stvarno je to super. Ne usvajamo istine do kraja, nego samo ih znamo. Znamo događaje, znamo gdje su se desili, znamo, citiramo stihove, neki od nas tu gađaju stihovima ko sa pikadom, sve znaju di šta piše, a sam živi ajme meni. Nije osuda, to je konstatacija, je li tako? I to je isto tako u našim životima. Znamo puno toga, ali ne koristimo, nego samo znamo. I mnogi večeras ne dolaze, znate zašto? Jer oni to sve znaju. Super su. Razumijete o čemu se radi? Znači, mnogi neće doći na ovaj nekakve predavanje, možda oći im biblijsku, ja sam prošao. Dario, svaka čast, evo, pred kamerama te pohvaljam, baš zbog toga što si svjestan da si učenik i da ti treba i tebi i meni koji predajemo i svima nama trebaju Božje istine, Božja riječ da nas oblikuje, preslači, mijenja, da počnemo to živjeti. Šta će mi znanje? Ja znam, pa znanje, kaže, napuhuje, a ljubav izgrađuje. Korinčanima 8. glava, je li tako? Razumijete, znači, nije stvar znati. Znači, oni svi koji misle, ja to znam, a ljudi moji, nek vam Bog otvori oči, nije stvar znat stih, nego ga živjet. E, tako piše, ali ja to želim, onda se to stopi s tom. I ti jednostavno reagiraš, ja sam tom dečku oprostio, ne zato što su mi oni rekli, moraš ovo, moraš ono, ili mi Bože već kaže, ili me Nebojša zvao, oprostimo. Ne, momentalno, u afektu, u nekakvom trenutku opraštaš. Sam sebi sam se poslije čudio, šta mi je, zašto nisam ljud, zašto nisam ga ovo ono. Jednostavno ti Bog da taj poticaj jer te on promijeni u srcu. Idemo dalje. Koliko smo već tajmingom? Ali ja si mogu dati oduška, znaš kao. Idemo dalje. Znači, praktično djelovanje Božje riječi. Sad idemo, znači, šta Božja riječ radi u nama. Znači, šta sve ona radi u nama. Kao prvo, Božja riječ je živa i djelotvorna. Znači, Hebreji 4.12. Ako išta želim da zapamte te stihove. Hebrejima poslanica 4. glava 12. stih. Uistinu je živa i djelotvorna Božja riječ. Ona je oštrija od svakog dvosjekog mača. Ona prodire do dubine. Znači, ona je ta koja čini i mijenja u nama. Znači, praktično djeluje. Znači, nije samo da znaš istinu, nego stvarno djeluje u tebi. Sad ćemo dati dosta primjera gdje ćemo vidjeti da stvarno Božja riječ djeluje u nama. 4.12. Znači, kao prvo, Božja riječ stvara u nama prvi plod, a to je vjera, o kojem ćemo kasnije isto na jednom predavanju čuti malo više. Znači, Božja riječ u nama stvara vjeru. Vjera ne dolazi po nasljeđu, po tradiciji, ja sam ovaj ili onaj, protestant, katolik, pravoslavac, pa sam ja sada vjernik. Ne. Vjera dolazi od slušanja Božje riječi, Rimljani 10.17. Ali opet kažem, o tome ćemo čuti na jednom od predavanja sljedećim. Ona dolazi, vjera dolazi, kako dolazi u naš život, pogodite šta se dešava ako ne slušamo Božju riječ. Ona odlazi od nas. Znači, vjera nije nešto što ćeš ti dobiti za uvijek i sad sam ja vjernik, ne. Vjera je nešto što stvaraš čitanjem Božje riječi, raste u tebi. Ako ne čitaš Božju riječ, ako ne proučavaš Božju riječ, ako ne slušaš Božji glas, ona odlazi od tebe. Znači, ali vjera je prvi plod, konkretan plod, bez kojeg ne možemo ni hodati dalje sa Bogom. Zatim, šta dalje Božja riječ radi u nama? Donosi duh i život. Ivan 6.63. Znači, Božja riječ u nas donosi duh i život. Ne samo istinu, jer slovo ubija, ne samo informaciju, već duh i život. 63. Zatim dalje, Božja riječ nam donosi nanovo rođenje. 1. Petrova, to ćemo vam pročitati, evo, na brzaka. 1. Petrova 1.23. Ponovno ste rođeni.
ali ne od propadljivog sjemena, već od neuništiva sjemena Božjom riječju, koja živi i ostaje zauvijek. Kako jaki stihovi. Ponovno ste rođeni, ne od raspadljivog sjemena, nego od neraspadljivog sjemena od Božje riječi. Znači, Božja riječ vas nanovo rađa. Niti crkva, niti pastor, niti prijatelji, nego Božja riječ vas nanovo rađa. Koliko je bitna Božja riječ? Da li hvatate već pomalo koliko je stvari Božja riječ bitna? Da nije mjesto na policama, nego da ju proučavamo i ispunjavamo se s njom. Zatim nam daje duhovnu njegu. Matej 4.4. Ajde, neću svaki stih čitati, da ne uzimamo puno vremena, čitajte kući. Znači, duhovnu njegu nam daje Božja riječ. Matej 4.4. Zatim nam daje fizičko iscjeljenje. Fizičko iscjeljenje, Psalam 107. Ovo želim pročitati. Psalam 107. Nadam se da je to taj stih. Da. Od 17 do 20. 107, psalam od 17 do 20. Zbog svojih bezakonja bolovahu oni, ispaštajući svoje opačine. Svako se jelo gadilo duši njihovoj, do vrata smrti oni dođoše. Tada zavapiše Jahvi u svojoj tjeskobi i on ih istrže iz svih nevolja. Riječ svoju posla da ih ozdravi i život im spasi od jame grobne. Znači, ovaj zadnji stih 20. posebno zapamtite. Znači, nije bitno sad za koga govori. Bili smo svi u tim stanjima kad smo se raspadali, umirali, bolovali, bili u grijehu. Ali kaže da on riječ svoju šalje da nas ozdravi. Znači, Bog šalje svoju riječ da nas riječ ozdravi. Znači, riječ ozdravlja fizički. Da ne kažem da je Derek Prince, ako ste čitali, 3 puta bolovao je od malarije u Africi, 3 puta dnevno je uzimao Božju riječ, poput terapije. Ujutro, u podne, na večer, 3 puta dnevno je ozdravio. To je njegovo iskustvo. Prosvjetljuje naš um, Psalm 119. Inače, Psalm 119, samo ću vam spomenuti, također domaća zadaća. Uz Izaiju 53, Psalm 119. On je prepun stihova o Božjoj riječi. Svjetljika, tvoja riječ je svjetljika moje stazi. Tvoja riječ me ohrabruje. Tvoja riječ ovo, tvoja riječ ono. Uglavnom, puno stihova koji govore o Božjoj riječi. Šta ona čini, između ostaloga, prosvjetljuje naš um. Čini me umnijim od svih svojih prijatelja, od svih ljudi oko mene, od svih svojih ljudi, oni koji me okružio, ona me čini umnim jer me tvoja riječ mijenja i prosvjetljuje moj um. Idemo dalje. Božja riječ donosi pobjedu nad grijehom. Samo malo. Pobjedu nad grijehom. Psalm 119.11. Znači, opet Psalm 119. Znači, on je prepun tih stihova koji nam govore o Božjoj riječi. 119.11. Ajde, probat ćemo još to. U srce pohranih riječ tvoju, da protiv tebe ne sagriješim. Znači, puno puta se lovimo s nekim grijehom. Puno puta vodimo borbu s nekim grijehom. Puno puta nam neki grijeh nas opterećuje, muči. Da li je to požuda, da li je pohota, da li je šta god da je. Ne znamo kako da ga nadvladam. Puno puta sam bio u tim situacijama i čuo sam mnoge, ne znam kako da to pomognem i kako da to pobjedim. Imam neki grijeh koji me muči, kako da ga pobjedim? I onda imate razne savjete, razne tehnike, 5 koraka, 7 koraka, 8 koraka. 1 korak je dovoljan. Znate koji? Usadi u sred srca Božju riječ. Ispunjavaj se Božjom riječju. Kad ti Božja riječ bude prepuno srce, grijeh više neće vladati nad tobom. Nadvladat ćeš ga, jer ćeš imati riječ, jer ćeš imati autoritet. Isus Krist je imao riječ i on je izgovorio riječ i đavo se maknuo. Znači, Božja riječ je usađena u naše srce i ta usađena riječ daje nam pobjedu nad grijehom. Ona nas čisti, posvećuje i otkriva nam Boga. Zatim dalje, imamo, Božja riječ nam donosi spasenje. Rekao sam da će biti možda malo duže izlaganje, ali zaista je teško je sažeti sve o Božjoj riječi u 45 minuta. Nije opravdanje što sam rastegnuo, ali mislim da je to istina. Znači, šta smo rekli? Božja riječ nam donosi spasenje. Jakov.
Znači poslanica, Jakovljeva poslanica 1.21. Isto jako, jako dobar stih. Znači, zato odbacite od sebe svaku prljavštinu, zadnji ostatak zloće i ponizno prihvatite u vas usađenu riječ koja može spasiti vaše duše. Odbacite od sebe prljavštinu, svaku zadnji ostatak zloće i ponizno prihvatite u vas usađenu riječ koja može spasiti vaše duše. Znači, riječ Božja spasava našu dušu. Vidite vi koliko smo vi toga nabrojali, šta sve riječ Božja radi u nama. A nama se ne da čitati. Interesantno. Ko zna zašto nam se ne da čitati? Tome smo pričali, možemo i večeras. Isto tako nam riječ Božja daje pobjedu nad Sotonom. Znači, idemo prva Ivanova 2.14. Znači, tamo opisuje, kaže, govori dječici, mladićima i očevima. Kaže, pa pogledajte šta kaže mladićima. Mladići, pišem vama jer ste jaki, jer je u vama riječ Božja i jer ste pobjedili zloga, Sotonu, đavla. Ako je riječ Božja u tebi, to je znak da si pobjedio neprijatelja. Znači, riječ Božja ti daje pobjedu nad neprijateljem, nad Sotonom, ako je u tebi. E sad, ako nije u tebi, ako se ne ispunjavaš, onda vjerojatno nisi pobjedio neprijatelja. Znači, autoritet, sjetimo se Isusa u pustinji, šta je izgovarao i kako je izgovarao naspram Sotone, riječ Božju, nije pričao mu priče, nije mu prepričao neke događaje. Znaš, kad sam ja cijepo drva, meni je, ne, on mu je dao Božju riječ, on ga je konfrontirao Božjom riječju. Idemo dalje, još kratko. Još ćemo samo jednu spomenuti. Ili dvije. Jednu. Na kraju, riječ Božja je naš sudac. Još i to za kraj, onako najbolje. Znači, neko će reći, pa šta nije Bog naš sudac, šta nije Isus naš sudac, šta nije ovo, šta nije ono. Kako to riječ Božja, kako mi može biti riječ Božja sudac? Upravo tako što kaže u Ivanu 12, to ćemo pročitati, Ivan 12, Evanđelje po Ivanu, 12. glava. Tako je, Ivan 12 od 47 do 48. Tko mene, samo malo, ako tko čuje moje riječi, znači Isus govori učenicima, ako tko čuje moje riječi, a ne vrši ih, neću ga ja osuditi, jer ne dođoh da sudim svijetu, nego da ga spasim. I sad se oni pitaju, pa dobro, ko će nas onda suditi, ako nećeš ti? Tko mene prezire i ne prima mojih riječi, imat će svoga suca. Riječ koju sam vam navješćivao, sudit će mu u posljednji dan. Znači, ta riječ koju mi slušamo, ta riječ koju mi čitamo, ta riječ koju mi prespavamo ili nam se ne da, ona će nam suditi u posljednji dan. Ali, ajmo svemu dati završni komentar i završetak svega ovoga. Biblija, Božja riječ, šta kaže Ivan, prva glava, prvi stih? U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. I riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Sad sam rekao da će nam suditi riječ. Isus im je rekao, neću vam ja suditi, nego će vam ova riječ koju vam sad ja govorim suditi u posljednji dan. A u Ivanovom evanđelju kaže da je riječ u početku bila kod Boga i da je riječ postala tijelom i da se nastanila među nama. Šta kaže Otkrivenje 19.13? Ogrtač mu bijaše natopljen krvlju i pisalo je na njemu riječ Božja, Isus Krist. Znači, ovo sve ovdje, o čemu mi danas pričamo, što smo samo zagrebali, i sve što je ovdje opisano, i sve oko čega se ovdje vrti, od početka do kraja, je Božji plan za spasenje čovjeka, Bible. Na engleskom, sad ne znam kako ide na engleskom, Basic Instruction Before Leaving Earth. Znači, ovdje je Isus Krist opisan i dao nam je bazične instrukcije prije nego što je napustio zemlju. U stvari, sve ovo što je opisano u Bibliji je opisan sam Isus Krist. Ovo je sad stvarno svedeno na ono minimalno, minimalistički rečeno, ali to je istina. Iako je on rekao, neću vam ja suditi, ali njemu će pisati na plećima riječ Božja. On je taj kojeg Ivan opisuje u prvoj glavi, prvom stihu.
početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog, i riječ je tijelom postala, to je Isus Krist. Znači, Isus Krist, što se mi više ispunjavamo ovom riječju, to više se pretvaramo u Isusa Krista. I to više postajemo slični kao On. Po mogućnosti da budemo identični. I to je cilj našeg hoda s Bogom, i to je cilj našeg proučavanja Božje riječi, to je cilj zašto se ispunjavamo s ovim, to je cilj zašto tražimo u ovom istinu. Jer sve što je Isus činio, iscjeljenje, čuda, ohrabrenja, uskrsnuća, sve je činio po riječi. A sve to On činio. U stvari, mi kad se pouzdamo u riječ, pouzdajemo se u Isusa, i sve što nam se dešava dobro sa Bogom, dobro nam se dešava jer se ispunjavamo sa Njim, sa Isusom, sa njegovom riječju, znači to je sve jednostavno isprepleteno. Isus Krist, njegova riječ, to je On, to je ta riječ koja nam je data, i ako ovo ne volimo, ne volimo Isusa. Ako ovo ne želimo čitati, ne želimo Isusa primati. Ako ovo ne želimo provoditi vrijeme sa ovim, ne želimo ni sa Isusom provoditi vrijeme. Ne postoji ono ja i Bog sami na planini, a Biblija doma u prašini. Kako dobro rečeno. Jednostavno to ne postoji. Ja i Isus jedino kroz ovo. Jedino kroz Božju riječ. I tu ćemo se stopiti, tu ćemo postati jedno, i tu ćemo se ispreplesti, i tu ćemo mi biti ono što Bog želi da budemo. Jedan sa drugim i sa njime u konačnici. Amen. Uzet ćemo 5 minuta pauze.